Mi smo krenuli sa Velesajma 29. u noći. Znači, znali su da mi dolazimo. Dakle, nikome nije bilo jasno kako je nekome uopće palo na pamet doći u Vukovar. Ja sam dan prije toga bio u kafiću na Trgu Bana Jelačića i pio kavu. Ja, iako sam rođen u Vukovaru, nisam ni znao da je to taj položaj. To je u biti bio početak kraja ili početak kalvarije.